pozdrav iz slagalice, vrijeme je za novi tjedni savjet. Danas za vas imam neke knjige, odnosno savjet da se okušate u čitanju vrlo korisne literature za dodatnu motivaciju u organiziranju. Naravno, čućete, odnosno pročitati i vrlo korisne i konkretne upute i savjete kako neke stvari u organizacijskom procesu zaista napraviti, kako steći neke organizacijske vještine. Međutim, radi se o malim priručnicima, kako ih ja zovem, odnosno knjižicama na koje se možete uvijek ispočetka referirati za motivaciju, što nije nevažno. Dakle, one su vrlo jednostavno napisane i vrlo su motivirajuće, a jedna od njih, vidjet ćete, ima i dozu humora koja nam zapravo svima u svakodnevnom životu može samo koristiti. Pa evo, 3 su naslova koja bih izdvojila za danas, s time da osim ta 3, dodatna 2, dakle 5 knjiga o organiziranosti koje toplo preporučam, detaljnije opisujem na svom blogu, link vam je ovdje ispod videa. Prva je od Lea Babaute, knjižica koja se zove Manje je više, živjeti bolje uz manje stvari i obaveza, sa vrlo konkretnim savjetima, sa koracima kako steći nove navike, kako održati motivaciju. Vrlo, vrlo jednostavna, a vrlo, vrlo korisna. Druga knjiga fokusira se više na vještinu određivanja ciljeva. Ako to niste nikad niti pokušali odrediti za nekakve svoje životne sfere ili problematična područja, evo ovdje ćete pročitati kako to napraviti. Knjiga se zove Lako do cilja. Osmislite budućnost i ostvarite svoje želje. Isto jednostavno pisano i vrlo, vrlo korisno. I treća, ta duhovita, da ju tako nazovem, međutim temeljena na osobnim iskustvima i, što je najvažnije, rezultatima tih iskustava, autorice Sare Knight, je knjiga koja se zove Sredite svoja, evo pročitajte sami, dakle duhovito, životno, apsolutno ne mogu izdvojiti niti jednu stvar u kojoj se nisam pronašla, niti jedan problem, niti jedan opis u kojem se nisam pronašla i vjerujem pronaći ćete se i vi. Međutim, način na koji je pisan, evo, čini ovu knjigu, s obzirom da smo u sezoni godišnjih odmora, čini ju idealnim ljetnim štivom. Detalje pronađite na blogu, link je, kao što sam rekla, ispod ovog videa i zahvaljujem vam na pažnji. Vidimo se u novom tjednom savjetu. Lijepi pozdrav!